Egzodus Hrvata Srednje Bosne potpun je, kaže se u večerašnjem izvješću iz Viteza, i dodaje: preko 15.000 Hrvata luta ulicama i šumom, tražeći spas ispred muslimanskog noža. Potpuno su spaljena i iseljena sela Travničke općine, 5 župnika Župe i Gornji Dolac i Travnik je uhićeno. Borili smo se, kada je rat bio u Hrvatskoj, kaže se dalje u ovom izvješću, zaustavljali konvoje oružja. Naši momci ginuli su po poljima Hrvatske. Sada smo sami. Uslišite nam posljednju molitvu i kažite svijetu za našu patnju. Pomozite nam da kao veliki Hrvati umremo na svojim stoljetnim ognjištima, kaže se u apelu iz Srednje Bosne. Uspjeli smo večeras posredstvom radioamatera i da stupimo u vezu sa našim suradnikom Marijom Topić i evo njenog izvješća. Napadi muslimanskih snaga na Lasmansku regiju se nastavljaju. Tijekom večeri napadnuta su i hrvatska sela Novoga Travnika. Napad je počeo oko 5 sati iz rejona Pečuva, a napad je izveden i na Rele i sela Rastovce. Na sam grad spalo je nekoliko projektila. Poginuo je jedan bojovnik, a 6 civila je ranjeno. Travnički Hrvati se još uvijek iseljavaju. Do sada ih je najviše smješteno u Novoj Biloj, Vitezju i Busovači, a jedan dio u Novome Travniku. Iz Brajkovića i Grakovčića jučer je posredovanjem Onkropora evakuirano oko 5.000 civila, žena i djece. Prilikom izvlačenja snage mosta djelovale su minobacačima i pješačkim naoružanjem. Sinoć je u selu Brajkovićima zapaljena crkva i kapelica u Čuklima. Muslimanske podivljale hode u svom divljem napadu i želji za uništenjem svega što je Hrvatsku nisu predstavljene od najpodlijih i gnusnijih zločina. Ubili su 2 svećenika koji su bili u Brajkovićima, Don Franju Križanca i Don Pericu Karajčića. 2 časne sestre odvedene su u nepoznato zdravstvo od strane mudžahedina, i to Izabela Puljić i Tihoslava Bizas. Tijekom večeri i jutra muslimanske snage provocirale su i pokušale izvesti pješački napad na crte obrane u Busovači. Hrabri branitelji uspješno su odbili takve napade. I u vrijeme dok vam šaljemo izvješće, muslimanske snage napadaju crte obrane Hrvatskog vijeća obrane u Lasmanskoj regiji. Ponovno se napada Busovača, izbjeglice iz Travničke općine pristižu. Hrvati Srednje Bosne, Krvano-Lasmanska regija znače dati odgovor na sve ove napade. Predsjednik Hrvatske zajednice Herceg Bosna Mate Boban uputio je vladi Hrvatske sljedeće pismo, citiram: besprimjerna zločinačka agresija i etničko čišćenje Hrvata od strane muslimana po direktnoj zapovjedi Alije Izetbegovića u području Travnika, Novog Travnika, Viteza, Busovače, Kiseljaka, Fojnice, Zenice, Kaknja, Konjica i Jablanice traje neprekidno već 2 mjeseca. U egzodusu je preko 100.000 Hrvata, a ubijenima se ne zna broj. Prema izvješćima ista sudbina ovih dana očekuje Hrvate Tuzle, Usore, Žepča, Vareša, Bugojna, Gornjeg Vakufa i Prozora. Zbog vama poznatih razloga ovo je žrtva bez prava na učinkovitu obranu, te smo prisiljeni prvi i posljednji put zamoliti vas za pomoć u svim relacijama vaših mogućnosti, kaže predsjednik Mate Boban u pismu upućenom vladi Hrvatske. A predstojnik odjela za obranu Hrvatske zajednice Herceg Bosna Bruno Stojić obratio se danas bojovnicima i časnicima Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatima Srednje Bosne, citiram: i u ovom za sve nas teškom trenutku znajte da niste sami i da ste dio neraskidivog hrvatskog korpusa. Poduzmite što je u vašoj moći, preorganizirajte našu obranu, rasporedite pravilno snage koje nisu male i vjerujte u uspjeh. Uzmicanja nema više ni pred kim. Ko god puca na vas, vaš je neprijatelj i imate pravo odgovoriti na isti način. Za ovaj rat mi nismo se spremali, ali ga moramo prihvatiti. S vjerom u sebe i ljubavlju u svoj dom i hrvatski narod, svi na svakom mjestu u obrani domovine, kaže na kraju predstojnik Bruno Stojić. U Mostaru i danas, nažalost, sve postavljeno. Snajperi tuku, također i minobacači. Muslimanske snage su kasno poslijepodne minobacačkim projektilima zasule liniju razdvajanja u samom središtu Mostara i brdo Hum, a zatim pokušali i pješački proboj u samom gradu. Borbe još nisu prestale.